Na 16 izložbenih listova predstavljeni su motivi poput kulturnih, prirodnih, društvenih i etnoloških bogatstava Bosne i Hercegovine. Hrvatska pošta Mostar osvojila je prvo mjesto i zlatnu medalju na Međunarodnom filatelističkom natjecanju u organizaciji Svjetske poštanske unije, koje je održano u prosincu 2016. godine u Kini. Na tom natjecanju, koje je održano u 3 kategorije, Hrvatska pošta Mostar spada u prvu kategoriju poštanskih administracija koje izdaju do 30 poštanskih maraka u jednoj godini, a izložak koji je dobio nagradu, zlatnu medalju, nosi naziv Čuvari duhovnog, kulturnog, povijesnog i prirodnog bogatstva Bosne i Hercegovine. Međutim, ovo nije prvi put da Hrvatska pošta Mostar osvaja medalje. I to 2 srebrene medalje, 2013. godine u Rusiji i 2015. godine u Singapuru, a brončanu medalju osvojili smo u Maleziji 2014. godine. Pored ovih nagrada iz Hrvatske pošte su ponosni na priznanja međunarodnih filatelističkih časopisa. Posebno bih istaknula natjecanje filatelističkog časopisa El Eco iz Španjolske, koji svake godine organizira natjecanje za izdanje u različitim kategorijama. Tako smo, na primjer, 2013. godine osvojili 3. mjesto u kategoriji za najbolji dizajn poštanske marke. Radilo se o izdanju 200. obljetnica rođenja Giuseppa Verdija, čiji je autor Manlio Napoli, a 2015. godine osvojili smo 1. mjesto u kategoriji maraka s posebnim tehnikama tiska za izdanje numizmatika Zlatnik cara Nerona autora Tvrtka Bojića. Iz Hrvatske pošte Mostar su istaknuli kako je sudjelovanje na natjecanjima i izložbama poput ovih uistinu značajno, jer na taj način prikazuju Bosnu i Hercegovinu u jednom drugačijem svjetlu.